Poštovani gledaoci, dobroveče. Moje ime je Milovan Srdić. U novostima televizije Prijedor donosimo. Počelo obilježavanje Dana pobjede nad fašizmom. U Gornjoj Marićkoj asfaltirana dva putna pravca. Mališani iz dječjeg vrtića u posjeti Crvenom krstu. Obilježavanje 9. maja Dana pobjede nad fašizmom Prijedorski Subnor započeo je polaganjem vijenaca na spomen obilježje za 833 ubijene srpske žrtve 1941. godine koje se nalazi na jevrejskom groblju. Program je nastavljen na partizanskom groblju na Urijama gdje su učenici osnovne škole Petar Kočić dali svoj doprinos sjećanju na teške dane i veliku pobjedu svojih predaka. U sklopu obilježavanja 9. maja Dana pobjede nad fašizmom učenici osnovne škole Petar Kočić na partizanskom groblju na Urijama priredili su prigodan program. Milena Jandrić kaže da u dubini duše nosi bolne jauke pradjedovske i da je to pretočila u pjesmu Jasenovac. Ona dodaje da osjeća potrebu i obavezu da se na današnji dan pokloni žrtvama fašističkog zločina. Imala sam neku, kako bi rekla, potrebu da na neki način odam bilo kakvu čast tim stradalima i poginulima da bi sad mi na neki način imali neku slobodu i sve. Tako da sam imala osjećaj da treba napisati nekakvu, bar nekakvu pjesmu ili bilo šta, čisto da se to ne zaboravi i da ostane u sjećanjima. Kratku, jasnu i snažnu poruku poslao je i učenik Srđan Brkić. Došao sam ovdje da dam počast svojim precima koji su dali živote, koji su borili protiv fašizma da bi oslobodili ovu zemlju. Predsjednik Prijedorskog Subnora Veljko Rodić podsjetio je da je fašizam u Drugom svjetskom ratu odnio više od 50 miliona ljudskih života. On je dodao da je bitno da se te žrtve ne zaborave i da se svaki put sa ovakvih obilježavanja šalju poruke mira. Zato je bitno da smo ovdje, da se podsjetimo na te dane, na to herojsko doba boraca, a 170 miliona ljudi je bilo pod oružjem. Eto, da kažem, poruku sa ovoga historijskog mjesta, partizanskog groblja iz Prijedora je poruka mira, poruka slobode, a to je najveća tekovina našeg naroda. Srpski narod oduvijek je bio na pravoj strani istorije i sa ponosom obilježava dan velike pobjede nad fašizmom, istakao je zamjenik gradonačelnika Prijedora Žarko Kovačević. Danas obilježavamo dan kada je pobjeđen fašizam. Fašizam je dakle gubitnička ideologija i kako da kažem, ako bude trebalo, pobjedit ćemo ga ponovo. Srpski narod je uvijek bio slobodarski narod, uvijek na pravoj strani istorije. Bili smo svaki put na pravoj strani, bit ćemo ponovo na pravoj strani. Istorijska građa govori da je u Drugom svjetskom ratu poginulo više od 10.000 Prijedorčana. Ovaj grad je iznjedrio i 10 narodnih heroja, od kojih je jedino živ Dragutin Čelica, kojeg su danas obišli predstavnici Subnora. Centralna gradska manifestacija proslave Dana pobjede nad fašizmom bit će održana sutra u Omarskoj sa početkom u 11 časova. Asfaltiranje puteva jedan je od prioriteta Prijedorske gradske uprave. Asfalt su dobili i mještani Gornje Marićke. Meštani Gornje Marićke konačno su nakon nekoliko decenija čekanja dobili asfalt. Sluha za njihove probleme tvrde do sada nije bilo. Nakon 3-4 decenije uspjeli smo da završimo ovaj jedan tvrdi asfaltni put, da se bolje, što kaže, osjećamo komunikacija i sve, vi to znate. I želim da se zahvalim ovom prilikom gradskoj upravi, gradonačelniku Javoru, gospodinu Kabiću. Drago mi je što je napravito asfalt i što odradito i što imamo tako rukovodstvo u općini Prijedor i općenito društvo koje vodi računa o ovome selu i ovome društvu. Ovdje ima nešto ljudi, nema ko što je prije bilo, ali ima još uvijek dosta i đaka i naroda i svega. U ovom selu dosta je mladih i djece, što je dokaz da ono ima budućnost, kaže gradonačelnik Slobodan Javor. Podsjeća da je na području grada asfaltirano dosta putnih pravaca.
ove putne pravce su odabrali upravo mještani koji se ovdje nalaze. Jednoglasno, drago mi je kada dođemo u određenu mjesnu zajednicu, kada dođu mještani na sastanak mjesne zajednice i kada se usaglase šta je prioritet za njihovu mjesnu zajednicu, za njihovo selo. Tako je slučaj bio ovdje. Uradili smo dva putna pravca, uradili smo niskonaponske mreže, uradili smo rasvjet u ovom dijelu. Ljudi su zadovoljni, tu nećemo stati, rastavit ćemo tokom i ove godine, naravno i naredne, da rješavamo infrastrukturu. Asfaltiranje puteva na području grada Prijedora bit će nastavljeno i u narednom periodu. Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić izjavio je da je Srpskoj potrebna regionalna saradnja po pitanju prenosa električne energije, pri čemu je veoma bitna regionalna veza Srpska-Srbija-Mađarska kao novi prsten koji će obezbijediti normalan protok energije. Republika Srpska u svakom slučaju je izuzetno važno energetsko područje u ovom trenutku. Pored toga što imamo ranije izgrađene energetske kapacitete, trenutno smo u velikom iskoraku ka izgradnji novih energetskih objekata. U ovom trenutku imamo zaključene ugovore, dodijeljene koncesije za projekte u vrijednosti 3 milijarde i 150 miliona maraka. To je izuzetno veliki korak koji je načinila Republika Srpska imajući u vidu ukupan obim njene ekonomije i prostorne uslove u kojima može da realizuje ovakve projekte. Naravno da je naša procjena da ćemo sve te objekte moći realizovati u narednih 5 godina ukoliko dinamika izgradnje i realizacije ovih projekata bude usklađena sa onim što je sadržaj ugovora o dodijeljenim koncesijama ili već ranije zaključenim ugovorima o izgradnji takvih objekata. Mališani iz dječjeg vrtića Radost obišli su danas prostorije Prijedorskog Crvenog krsta, gdje su saznali nešto više o radu ove humanitarne organizacije. Ovom posjetom počelo je obilježavanje nedjelje Crvenog krsta u Prijedoru. Humanost treba njegovati od malih nogu, a najbolji način da djeca shvate važnost pomaganja drugima je kroz rad Crvenog krsta. 20 mališana iz vrtića Radost obišlo je gradsku organizaciju u Prijedoru gdje su im podijeljene članske karte. Ja mislim da ćemo naučiti kako se pomaže ljudima i daje onim sirotnjama hrana koji ne mogu da žive i nemaju novca da kupe nešto sebi. Pošto neki ljudi nemaju pare, neki su bolesni i nemaju para da kupe sebi hranu. Za djecu su ovakve posjete zanimljive, ali i prilika da nauče nešto novo, ističu iz dječjeg vrtića Radost. I uvijek se rado odazovemo svakom pozivu, tako i ovome, i gdje god nas pozovu mi rado idemo, tako da s drugarima smo pričali gdje idemo, šta je Crveni krst, šta to predstavlja i šta je značaj za nas i za djecu. Predstavnici Crvenog krsta rekli su da im je ovo jedna od najdražih posjeta koje već postaju tradicionalne, a važne su i zbog učlanjivanja mladih u ovu humanitarnu organizaciju. Danas ovdje, koliko vidimo, imamo u posjeti njih 20, što nas posebno raduje. I kao i prošle godine, dobili smo jedan od najdražih nama poklona, nešto što su oni radili i što je vezano za program Crvenog krsta. Posjeta mališana iz vrtića Radost organizovana je u okviru obilježavanja nedjelje Crvenog krsta koja traje do 15. maja, a ovogodišnji moto je Živimo misiju humanosti. U srijedu će predstavnici gradske organizacije posjetiti Baby Box u Prijedorskoj bolnici i darovati pakete sa potrepštinama za novorođenčad. U Republici Srpskoj sutra se očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa sunčanim periodima. Jutarnja temperatura vazduha bit će od 5 do 10 stepeni, a dnevna od 14 do 19 stepeni Celzijusovih. Podsjetimo se još jednom na najvažnije vijesti dana. Počelo obilježavanje Dana pobjede nad fašizmom. U Gornjoj Marićkoj asfaltirana dva putna pravca. Mališani iz dječjeg vrtića u posjeti Crvenom krstu. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili u novostima televizije Prijedor. Hvala na pažnji.